Oduševljenje i zajedništvo koje je preplavilo hrvatske trgove nakon oslobađajuće presude hrvatskim generalima u Hagu podsjetilo nas je na godine stvaranja hrvatske države, ali i potaknulo pitanje kako vratiti dostojanstvo i ponos običnom malom hrvatskom građaninu koji želi samo raditi i od svoga rada živjeti. Odgovor tražimo u večerašnjoj presici, stoga poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobro nam došli. Ostanite s nama do kraja emisije. Vaš i naš gost je general Marko Lukić, predsjednik stranke Zavjet za Hrvatsku. Gospodine Lukiću, dobro večer, dobro nam došli. Dobro večer vama i svim gledateljima koji prate vaš program. Čuli ste ovo pitanje koje tražimo kroz ovu emisiju, hoćete li ga uspjeti dati odgovor? Pa potrudit ću se zaista i formirali smo političku opciju Zavjet za Hrvatsku sa namjerom da vratimo ponos i dostojanstvo i hrvatskom narodu i hrvatskim braniteljima i da pokažemo da politika može biti drugačija od ove koju vode, nažalost, političke elite koje su izgubile svoj kontakt i s narodom i sa stvarnim životnim problemima i Hrvata u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini i u dijaspori. Mi želimo spojiti na tim vrijednostima, ponovo vratiti zajedništvo domovinske iseljene Hrvatske, vratiti dostojanstvo svakom onom hrvatskom čovjeku koji je žrtvovao sebe za stvaranje domovine, ali i svim hrvatskim građanima koji su odlučili živjeti u Hrvatskoj, stvoriti bolje preduvjete života u zemlji koju nam je Bog podario ovakvu kakva je. Samo je mi moramo pretvoriti ono što zaslužuje. Uvodno zadržat ću se upravo na ovoj oslobađajućoj presudi hrvatskim generalima. Kako i s kojim razmišljanjima ste vi dočekali? S oduševljenjem i sa iščekivanjem, duboko vjerujući da će Božja pravda i pravda Međunarodnog suda dovesti do jedino moguće, a to je oslobađajuće presude za dva neupitno nacionalna heroja, generala Gotovinu i generala Markača, ljude koji su iznijeli najveći teret u stvaranju Hrvatske države. Jedan u zapovjedanju vojnim postrojbama, gardijskim brigadama i general Markač u zapovjedanju specijalnim elitnim postrojbama MUP-a Republike Hrvatske. I da su vodeći te prekrasne mlade ljude u oslobađanju domovine učinili najviše što su mogli, ali pri tome poštivajući međunarodno ratno pravo. I to se i potvrdilo i zaista je to jedna nova stranica povijesti u Hrvatskoj državi koje možda ovog trenutka nismo ni svjesni. Skinuta je jedna stigma, jedna hipoteka i sa vrata ovoj dvojici časnih ljudi, ali i sa hrvatskog naroda i hrvatske države. To je novi poticaj da s novom energijom, onako kao što je to general Gotovina na dolasku i rekao, okrenemo novu stranicu, okrenemo se ka budućnosti, da sve pozitivne potencijale ovog društva i ljudske i materijalne stavimo u funkciju boljeg života hrvatskom narodu i hrvatskoj državi. Uvodno sam rekla, predsjednik ste novo osnovane stranke. Idemo prije nego što čujemo i razloge i osnivanja i sve ostalo, nekoliko rečenica iz vašeg životopisa. Ima onih, naravno, koji vas znaju od 90. na ovamo, međutim, ima, vjerujem, i dosta građana kojima ste potpuno nepoznati. Pa možda se 90. godine veliki dio ljudi i sjeća, bio sam prvi zapovjednik antiterorističke jedinice Lučko. Dakle, general Markač je bio moj zamjenik. Počeli smo od ničega stvarati te elitne postrojbe hrvatskog MUP-a koje su se prve oduprele, znači, agresiji na Hrvatsku. Iza toga sam postao najmlađi pomoćnik ministra unutarnjih poslova u 29. godini, jer sam s 28. bio zapovjednik Kata Lučkog. U 29. sam postao i najmlađi savjetnik predsjedniku Republike, doktoru Franji Tuđmanu, za njegovu osobnu sigurnost u trenutku kada je izvršen atentat na njega u Banskim dvorima. Dakle, iza toga me neposredno imenovao svojim savjetnikom sa namjerom da ustrojim sustav sigurnosti kojim bi dočekao priznanje Hrvatske. Hvala Bogu, uspjeli smo u tome. No i najmlađi sam umirovljenik koji je u 30. godini otišao u mirovinu iz dva razloga. Jedno što sam u toku rata nakon operacije Plitvice teško stradao i klinički sam bio mrtav 13 dana i 6 mjeseci nepokretan, ali sam se opet, zahvaljujući Božjoj snazi, vratio u život i uključio se ponovo u pomoć u organiziranju obrane Hrvatske. Pa sam i na određen način već fizički bio umoran, ali i drugo je zbog neslaganja sa određenim političkim
potezima koje su se vodili oko Tuđmana, dakle ne sa doktorom Tuđmanom. Ali i sa samim doktorom Tuđmanom ste imali isto tako oscilacija. Pa imao sam oscilacija u smislu da sam predsjedniku uvijek pokušavao ukazati na probleme. Ja nisam bio ni savjetnika, ni zapovjednik specijalnih jedinica koji mu je klimao glavom, nego u svim situacija sam pokušao svojim prijedlozima ukazati na probleme ili greške koje se eventualno u političkom smislu čine, a koje mogu dovesti do ozbiljnih nacionalnih propusta. Između ostalog, tada sam i kao savjetnik ukazao na tri bitne stvari koje ne smije pogriješiti da bi izbjegao sve ono što sam vidio da dio obavještajnih službi koji su radili protiv Tuđmana su namještale da se dogodi. Pa sam između ostalog upozorio prvo da makne obitelj od biznisa jer će iskompromitirati sve pozitivno što bude učinio kao predsjednik. Ne zaboravite da je u to vrijeme, dakle, Seka je kao kćerka otvarala firme, dakle, sa Čirom Blaževićem, Dufri shopove po granicama. Nudili su joj određene poslovne prostore Ministarstva obrane. Dakle, uvlačili u kompromitaciju. Unuk Siniša je, dakle, otvarao Capital banku, pa su, znači, s time kompromitirali i crkvu i predsjednika Tuđmana. Sin, odnosno Stjepan, je otvarao firmu Domovina, pa je narod govorio Domovina, to je imovina. Dakle, ja sam naprosto kao savjetnik za sigurnost molio predsjednika da vodi računa o tome da će to bitno štetiti. Nakon sveg pozitivnog će izvlačiti iz ladice to da ga iskompromitiraju. Nažalost, Što je njegov odgovor bio tada? Teško mu se bilo oduprijeti u tome jer je on bio dnevno uključen 20 sati u vođenje državne politike. Znao je za sve to, ukazivao je obitelji da vodi računa o tome, ali znate kad se agentura ubaci u kuću i počne raditi destrukciju, onda je to veoma teški problem. Nažalost, ja sam to govorio 1992. godine, 1999. odnosno 2000. i iza toga vidjelo se da su procesi vođeni i protiv obitelji sa namjerom da se diskreditira Tuđmana i njegovu politiku. Dakle, to je prva točka bila u kojoj sam upozoravao. Druga je bila da sam upozorio predsjednika da ne smije ići u pretvorbu na takav način. Dakle, jer će kriminalci i lešinari okolo doći u posjed imovine, a teret će pasti na HDZ kao pokret koji će biti najzaslužniji za stvaranje Hrvatske, ali će biti najkrivljiji za pretvorbu takvu što se dogodila. Dakle, nažalost, to se sve i ostvarilo. Treće što sam upozorio, da ne smije u Bosnu i Hercegovinu ući na takav način na koji ga uvlači engleska obavještajna služba i srpski, znači, agenti koji su bili blizu predsjednika, sa namjerom da mu ponude podjelu Bosne. Dakle, oni su mu nudili to. Hvala Bogu, doktor Tuđman nigdje nije potpisao tu podjelu, ali su mu sustavno pokušavali iza toga staviti hipoteku krivnje, pa su mu čak pokazivali i salvetu na kojoj je tobože crtao podjelu Bosne. Evo, to su tri, dakle, moje točke. Maknuti obitelj od biznisa, ne u takvu pretvorbu i ne u Bosnu i Hercegovinu na taj način, no kad su tajne službe snimile moj razgovor s njim tada, da mi nismo ni znali, u noćnim satima su se sastali šefovi tajne službe i rekli mičite malog, on je opasan jer sprečava predsjednika onome na što su ga oni navlačili. Dakle, tu je nastao onda jedan, ja bih rekao, obračun mene i vrha tajnih službi, odnosno ministra Jarnjaka, koji je doveo do moje ostavke i odlaska s mjesta pomoćnika ministra unutarnjih poslova i izbora svojeg puta, pa sam otišao na klupu od 4 metra, znači kao stol, prodavati voće i povrće s namjerom da preživim, prehranim sebe i svoju obitelj, jer godinu i pol dana mi nisu dali mirovinu nakon toga. Evo, to je, nažalost... Možda kratko, do 90. vi ste... Do 90. dakle, završio sam najviše policijske vojne akademije kao stipendista MUP-a, specijalizirao antiterorističke jedinice i specijalni rat. Bio sam pomoćnik tadašnjem zapovjedniku specijalnih postrojbi Republike Hrvatske koje zapravo nisu postojale. Onda sam po promjeni vlasti i dakle, provedenim više stranačkim prvim izborima imenovan prvim zapovjednikom, dakle, antiterorističke jedinice Lučko, koja je tek tada je formirana kao prava elitna postrojba, znači, za obranu demokratskih vrijednosti i, znači,
uspostavu pravnog poretka u Hrvatskoj. Čuli smo dio vašeg, ajde mogu reći, ratnog puta, što da. Bez obzira na koje se to odnosi funkcije i pozicije. Kad to usporedimo s ovim što se danas događa, jeste li vi za objavu ili ne registra hrvatskih branitelja? Da, gledajte, s time se manipulira. Dakle, istinski pravi branitelji nemaju ništa protiv toga da se zna. Ali druga strana već zna ko su bili pravi branitelji. Međutim, ovdje se pokušava nametnuti hipoteka da ima i krivi branitelja i da ispadne da mi nismo, znači, svi zapravo branitelji. Ja tvrdim da samo postoje istinski branitelji i postoje oni koji su zloporabili institucije da postanu krivi branitelji. Dakle, pitanje je ko je njima dao mogućnost da postanu krivi branitelji. Dakle, nemam ništa protiv, ali ne da se to politizira. Jer treba napraviti registar agresora, da vidimo gdje su oni koji su izvršili agresiju na Hrvatsku, a oni, nažalost, danas crpe iz državnog proračuna više nego branitelji zajedno. Zatim registar ratnih profitera, registar dezertera i onda ćete među braniteljima naći iz tog registra neke od njih. I onda će biti jasno ko su krivi branitelji. I treba napraviti registar partizanskih mirovina, jer one rastu, znači ne da padaju, nego povećava se broj onih korisnika partizanskih mirovina, ispada da ih je više nego branitelja. Sve to treba staviti u jedan objektivan kontekst, istinit, a ne politizirati, mahati sa registrom branitelja. Dakle, mi se ne stidimo toga u čemu smo sudjelovali. Moraju se stiditi oni koji to nisu i moraju se otkriti oni u institucijama koji su mu omogućili da to postanu. Gospodine Lukiću, zašto nijednoj vladi onda nije u interesu upravo to da se vidi, ne da se vidi u smislu, ne znači ništa to što će netko vidjeti ko je istinski branitelj, ko nije. Mislim da je puno važnije da se to pravno provede i zna se tko, što dobiva s time što jeste branitelj, što nije dobio. Dakle, gledajte, mora biti jasno svima da od 350 ili 500 tisuća branitelja, mali broj uopće koristi određena prava branitelja. Dakle, što ovi ostali branitelji koji nisu imali sreće da budu ranjeni, sreće, to nažalost moram reći, da, pa dobro, pod navodnike, pod navodnicima, da. Zato što kao branitelji danas imaju samo probleme. Nijedna vlada ne rješava njihova životna i ekonomska pitanja kao ljudima i građanima Hrvatske, nego mašući da su branitelji, ispada sad u javnosti da oni koriste neke privilegije. Mi smo zapravo kažnjeni za to što smo branitelji, jer su vlade razbijanjem braniteljskih udruga na 1160 i politizirajući braniteljsko pitanje zapravo stavili novu stigmu na nas po tome da ispada da smo mi neka privilegirana kasta u državi, a zapravo smo kažnjeni zato što smo sudjelovali u stvaranju vlastite domovine. Ja znam puno branitelja koji kažu ja se nisam borio zato da bi dobio bilo tako kakva je. Prava, nego da bih imao državu u kojoj ću tako. Raditi i ono što sam uvodno rekla od svoga rada živjeti. Upravo to, većina ljudi je krenula zapravo istinski iz nacionalnog osjećaja i pobude da je to trenutak da ili ćemo tad stvoriti državu ili nikad. I niko nije tada polazio sa pretpostavke kakav će čin imati ili kakvo primanje. Ali kad se već to dogodilo da pobjedimo, pa onda valjda zaslužujemo da sudjelujemo u kreiranju politike vlastite države. Sad ispada da su branitelji gurnuti iz tog političkog i životnog prostora, da su negdje po strani, a da politiku vode oni koji su izvršili agresiju na Hrvatsku ili koji su stali negdje po strani. Mi upravo kroz ovo političko djelovanje želimo vratiti model kao što ga primjenjuju Izrael i Južna Koreja, da oni koji su stvarali državu neupitno imaju i pravo i Božje i ljudsko odlučivati o sudbini te države za koju su ginuli. Kod nas je obrnuto. Branitelje i časnike, sve one ljude koji su iznijeli teret stvaranja države, gurnulo se iz političkog prostora na periferiju društvenog događanja, stvarajući sliku o njima kako su paraziti društva, a zapravo u politički prostor pustili su kokošare i one ljude koji su izdali hrvatske nacionalne interese, nanijeli ogromnu štetu hrvatskoj državi i hrvatskom narodu, prikazujući da mi nismo sposobni imati vlastitu državu i da je ona kriminalna, da ona znači pljačkaška i tako dalje. Mi se za takvu Hrvatsku nismo borili. Mi želimo promjenu u tom političkom prostoru. Ne želimo dakle biti taoci više nijedne promašene političke elite, niti pojedinaca koji će nas dovesti
u to stanje. Nisu li se branitelji sami, aj sad ću ja upotrijebiti navodnike za riječ prodali, time što su prihvaćali i prihvatili razno razna prava koja, mislim, istini za volju... Nažalost, u pravu ste. Puno je predsjednika braniteljskih udruga koji su iz osobnih interesa ulazili u dil sa politikama i ne mogu oprati sa sebe tu ljagu. Ali mi želimo i braniteljske udruge i političku, znači stranku branitelja Zavjet za Hrvatsku, formirati od onih časnih ljudi koji se nisu uprljali u tim odnosima politike i udruga. Kad kažete časni ljudi, za vođenje države uz poštenje i čast svakako treba biti sposoban i stručan. Apsolutno. Imate izuzetno sposobnih, obrazovnih časnika, pukovnika Hrvatske vojske, brigadira koji su iznijeli teret, dakle, vođenja najsloženijeg menadžmenta u svijetu, a to je vojni menadžment. Takvi ljudi, umjesto kad odrade vojnu karijeru, da ih se upotrebljava u gospodarskom, nacionalnom smislu izgradnje kvalitetnog sustava, njih se gura negdje po strani. Pa imate pukovnika Hrvatske vojske koji izvlače drva i šume da bi prehranili obitelj, a imate oni koji su izvršili agresiju na Hrvatsku da upravljaju sa hrvatskim šumama. Dakle, tu je naprosto zamijenjena vrijednost jedna. Ne smatram da moramo biti kao partizani 45. pa kad izađu iz šume da preuzmu sve funkcije. Mi smatramo da možemo iz potencijala koji postoji unutar časničkog, zapovjednog, braniteljskog kadra i njihove djece iznjedriti, koja su obrazovana i školovana, iznjedriti tu snagu koja će u politički prostor ponuditi odgovorniju politiku, nacionalno svjesniju i ne onu koja rasprodaje nacionalno bogatstvo i dovodi vlastiti narod na prosjački štap. Nažalost, hrvatski narod i hrvatska sirotinja koja je iznijela Domovinski rat najviše su nastradali, ubijeno je hrvatsko selo, dakle ubijeni poslovni ljudi, obrtnici, oni koji su imali želju da nešto stvaraju, oni su postali danas, znači, kriminalci na koljenima, a istinski kriminalci koji su opljačkali državu, oni su gospoda danas. Taj odnos mi želimo promijeniti. Jer nismo stvarali Hrvatsku za 200 bogatih obitelji, nego smo je stvarali za bogatstvo i zadovoljstvo 4,5 miliona Hrvata ovdje i za povratak iseljene Hrvatske u domovinu. To je bio cilj. Možda našim gledateljima malo pojasnite, dosta ste žestoki kad kažete da je onaj koji je bio agresor na Hrvatsku, da on danas vlada Hrvatskom. Pa imate potpredsjednike Hrvatske vlade koji su bili na barikadama Sime Dubajića sa 17 godina. Pa su završili, dakle, ekonomske fakultete, doktorirali ekonomiju i sad su potpredsjednici vlade za upravljanje fondovima Evropske unije ovdje u vladi Hrvatske. Koji, dakle, su legalno izabrani od građana Republike. Legalno su izabrani u političkoj stranci, dakle SDP-a. Ali, šta to potvrđuje? Da druga strana, dakle, ima strategiju kako kadrovirati i kako voditi politiku koja je, dakle, više na štetu hrvatskih nacionalnih interesa nego u korist. Za isto to vrijeme, nacionalne opcije koje bi trebale pripadati desno od centra, one se međusobno, ja bih rekao, sukobljavaju, boreći se ko će zauzeti koje mjesto i ni jednu pobjedu nisu ostvarili. Otvarajući prostor tako lijevim opcijama ili antihrvatskim opcijama najgore, da preuzmu vlast i na poziciji predsjednika države i na poziciji vlade Hrvatske, dakle i u većinu u parlamentu. Dakle, mi smo izgubili zbog toga što smo vodili unutarnje vlastite borbe i nismo shvatili da je protivnik posložio sasvim drugačiju strategiju i da je vuče u korist svoju, a na štetu hrvatskih nacionalnih interesa. Zašto vam to govorim? U uredu predsjednika postoje ljudi koji su se vratili iz Londona i otvoreno kažu da je Jugoslavija njihov koncept, a ne Hrvatska. Oni konstatiraju da je Hrvatska u Domovinskom ratu zapravo bila u građanskom ratu i izjednačavaju krivnju. I jedna teza koju od juče admiral Lošo i ja koristimo u svojem nastupu, nad Hrvatskom se ovog trenutka provodi unutarnja agresija. Dakle, ova vanjska je gotova nakon presude u Hagu u našu korist i tu više nemamo problema. Ali ova unutarnja agresija koju provode institucije, dakle pravosuđe, mediji, financijske institucije poput banaka i osiguravajućih kuća, koje provode ovrhu nad građanima, koje provode linč nad Domovinskim ratom, nad operacijom Oluja. Dakle, to je ta unutarnja agresija koja je povezana sa velikosrpskom politikom na štetu
hrvatskih nacionalnih interesa. Ja sam zatražio ostavku premijera Milanovića i raspisivanje izvanrednih izbora nakon njegove izjave 16.11. kada su oslobođeni generali Gotovina i Markač. Dakle, premijer jedne države koji umjesto da slavi oslobađajuću presudu kaže nisu krivi Gotovina i Markač, ali je kriva hrvatska država. Dakle, on ponovo stavlja teret hrvatskom narodu kao da smo zločinački i kao da smo počinili zločin u oslobađajućoj operaciji Oluja. Da, moram vas pitati, s obzirom koliko je dugo ova sadašnja koalicijska vlast na čelu države, koje je nacionalne interese po vama onda štitio i branio HDZ koji je bio dugi niz godina prije njih? Pa nije, gledajte, postoje dva HDZ-a. Onaj jedan HDZ kao pokret 90. godine koji je neupitno najzaslužniji sa hrvatskim narodom i braniteljima za stvaranje hrvatske države. Normalno u stvaranju hrvatske države sudjelovali su ljudi različitih političkih opcija. Ali se ne može osporiti da je HDZ-u kao pokretu, dakle, državotvornoj jednoj ideji doktora Tuđmana, znači povjerena i, ja bih rekao, pravo, ali i obaveza da vode politiku nacionalnu i dalje. No, nakon smrti doktora Tuđmana, dolaska Sanadera na vlast, kada se prihvatilo izručivanje generala u Hag, prekidanje komunikacije sa iseljenom Hrvatskom i Hrvatima u Bosni i Hercegovini i vraćanjem Srba u vlast na način da oni koji su izvršili agresiju na Hrvatsku, a to je SDS i druge stranke, dakle, uđu u hrvatsku politiku, a da se krene sa razbijanjem desne opcije Hrvatske kroz rastakanje HSP-ova i drugih stranaka sa namjerom da se, dakle, otvori prostor nekom drugom. To je štetna politika HDZ-a i protiv te politike mi smo ukazivali tada kao ljudi, a danas ukazujemo kao političari. Prema tome, ona nije bila puno bolja od ove politike koju vodi SDP, jer, nažalost, jedni i drugi imaju puno zajedničkih stvari u svojem političkom djelovanju. Ona nije bila odgovorna i nacionalno, ja bih rekao, dosljedna da brani neke vrijednosti nacionalne koje je potrebno, a ova je bila SDP-ova sada nesposobna jer u ovoj godini dana ništa nije ponudila, prevarila je hrvatski narod, mene osobno ne, ja nisam ni glasao, ali oni koji su možda nešto očekivali, jer nije ponudila optimizam, nego je ponudila povećavanje poreza, dakle dalje ubijanje hrvatskog gospodarstva i dokrajčivanje, ja bih rekao, kroz pretvorbu štetnu, ono što je HDZ u pretvorbi štetno je napravio. Da. Sad, kroz ovaj vaš odgovor ste mi dvije smjernice dali. Prvo, dakle, SDP je na temelju svega onoga kakav je HDZ bio prema sadašnjoj vašoj ocjeni dobio mandat od građana i on taj mandat odrađuje. Dakle, tek je jedna godina. A druga stvar, vi kažete razbijanje desnice. Pa nije li sama desnica kriva što dopušta razbijanje na svoje strane ali ako vi imate, sve ove godine? Slažem se. Ne može nama neko drugi biti kriv za naše probleme. Treba spojiti glave, treba unutar sebe zgaziti ego, prestati dokazivati ko je veći Hrvat, ko je veći zapovjednik, ko je veći pravaš, a svi gubitnici. Dakle, tu se mora naći trezvenih ljudi, pametnih koji će nacionalne interese staviti iznad osobnih i iznad stranačkih. Mi smo kao narod i država ozbiljno ugroženi. Gospodarski smo na koljenima, socijalno i ekonomski, dakle, zaduženi. Ovisimo o tuđim kreditima, nismo organizirani da pokrenemo, dakle, oživiti selo, krenuti u proizvodnju zdrave hrane, povezati zelenu i plavu Hrvatsku, ne riječima, nego konkretnim dijelom i pretvoriti ovu zemlju, zaista Bogom danu, u zemlju zadovoljstva i nade. Ako imate mlade koji napuštaju Hrvatsku, odlaze u Kanadu bez perspektive, ako imate iseljavanje obitelji, a ne reagiranje vlasti da zaustave to, i da sa poticajima pomognu ljudima da pokrenu nešto. Da seljaku zaista kao čovjeku priznaju tu muku koju čini da bi stvorio novu vrijednost. Znači i mljekarima, i stočarima, i poljoprivrednicima hrane. Dakle, mi nemamo strategije ni u jednom području razvoja hrvatskog društva. I mi želimo kroz formiranje domovinskog stožera kao nova politička opcija na čije čelo smo stavili admirala Lošu Domazeta napraviti sinergiju ljudskog i materijalnog potencijala i na novoj strategiji, dakle, napraviti jedan iskorak i pokazati da može politika biti konkretna,
ali u korist hrvatskog naroda, ne na njegovu štetu. Da. Sad ste otvorili dio iz vašeg programa. Vratit ću se početku i ovome što smo sada analizirali, to je razbijanje desnice. Neki će i sada reći, evo, opet se novi osnivaju, a žele zapravo ujediniti. Znači, osnivanjem do spajanja ispadne na neki način da tko više može uopće plaćati i političke scene i razne udruge i sve ostalo. Ne plaća nas niko. Dakle, mi se financiramo sami od sebe sa spoznajom ajmo pokrenuti nešto da ne budemo promatrači ovog u čemu se nalazimo. Dakle, neodgovornost i promatranje propasti vlastitog naroda i nacionalne opcije ne može me opravdati zato što sam ja osobno nezadovoljan s nečim. Smatrajući da nemamo ni rezervnu državu, niti imamo rezervno vrijeme. Niti smo stvoreni od Boga da djelujemo sutra ili djelovat ćemo poslije. Sada, ovog trenutka, kao odgovorni ljudi, kao oni koji smo znali, znači, prepoznati opasnost za vlastiti narod i u ratu, spoznajemo da se moramo organizirati drugačije. Da postojeće političke elite ne nude narodu ništa konkretno. Prodaju maglu, bave se političkom trgovinom. Dakle, namještajući ko će gdje i kako sutra zauzeti vlast. Mi pokrećemo politiku sa namjerom. Idemo u koaliciju sa hrvatskim narodom i obespravljenim hrvatskim građanima. Na otvorenu listu našu građani i narod će predlagati ljude koji će moći, dakle, sudjelovati u tome. Zato što postojeći izborni zakon je prevara. Dok god ne dođe do njegove promjene, neće biti moguće politički promijeniti odnose u Hrvatskoj. A dok ta promjena se ne dogodi, mi ćemo na otvorene liste ponuditi narodu da on stvara i stavlja, dakle, svoje predstavnike. Ne da mu mi nudimo nešto. To je ono što ćemo mi, dakle, na ove lokalne izbore se pojaviti i na taj način probuditi nadu i među braniteljima, zamoliti ih da prepoznaju da je to nova opcija koja njima nudi šansu da oni i njihove obitelji nađu rješenje za svoj život. Ali i svim hrvatskim građanima koji su zaista obespravljeni. Zamislite državu u kojoj je preko 300 tisuća građana pod ovrhama, u kojoj je 87 tisuća obrtnika blokirano sa svom imovinom, u kojoj je preko 85 tisuća pravnih osoba u blokadi. Dakle, ljudi koji su želi pokrenuti biznis, ali su blokirani ne zato što su lopovi, ne zato što su nesposobni, nego zato što je država stvorila takav mehanizam i pustila bankama i drugim institucijama kroz ovršni zakon zapravo da uništi čovjeka. Ja to stručno i admiral Lošo tumačimo kao specijalni rat koji se provodi nad hrvatskim narodom i hrvatskim gospodarstvenicima, a on je samo nastavak onog rata koji je Velika Srbija, znači, ili velikosrpska politika primijenila na Hrvatsku. Prema tome, onaj ko to ne prepoznaje, da velike kamate, loš ovršni zakon, loše pravosuđe, štete hrvatskim nacionalnim interesima i ubijaju hrvatskog čovjeka, taj ne prepoznaje što se događa u Hrvatskoj. Ako tvrdimo da dvije poluge vlasti, a to je obavještajno pravosudni sustav i financijski, nikada još nisu prešli u ruke hrvatskog naroda, nego se s njima manipulira iz Beograda, onda je to potvrda ove naše teze da mi imamo unutarnju agresiju protiv koje se možemo suprotstaviti samo novom političkom opcijom i novim zajedništvom. Sada ću moram vas pitati u ovom još političkom dijelu. Sličnih programa u posljednjih 10-15 godina nudilo se i od hrvatskog identiteta i prosperiteta i od Hrasta i od, ne mogu se možda sad u ovom trenutku sjetiti. I uvijek dođete do neke točke i onda nastane svađa, da, razdor. Da. Ne znam tko će biti na čelu, tko će ovo... Slažem čemu, se. Kako, ne, kako ne, da ljudi se. Vjeruju da sad, evo, recimo, vi doista želite ovom hrvatskoj državi nešto... Ne mora narod više vjerovati. Ja sasvim otvorno kažem, neka se uvjerava po djelima koje činimo. A mi smo svoja djela za Hrvatsku pokazali u Domovinskom ratu. Dakle, kao odgovorni ljudi, zapovjednici, oni koji smo iznijeli najveći teret u stvaranju Hrvatske države. Prema tome, i ovo što sad nudimo, nudimo je promjenu postojećeg stanja koje je katastrofalno. Ali na način, slažem se, bilo je političkih opcija, ali nije bilo ovakvog ustroja. Mi u politiku ulazimo sa vojnim ustrojem i subordinacijom, jer jedino tako možemo odgovoriti na ove izazove koje su pred nama. Nemojte zaboraviti da je politika rat, samo drugim sredstvima. U ovaj politički prostor koji je do sad bio
Ulazili su ljudi koji nisu bili svjesni toga. A ja ponavljam da je druga strana imala strategiju od 50 godina kako vladati hrvatskim narodom. Kako ga poklopiti, kako manipulirati s njim i upravljati s njim. Imali su poluge za to. Institucije, vlasti i sveg ostalog, financije. Ako se želimo iščupati iz toga, onda moramo stvoriti kvalitetan ustroj domovinskog stožera koji koncentrira pamet i domovinskog fonda koji koncentrira kapital, domovinske iseljene Hrvatske. I onda u politički dio ubaciti najsposobnije koji će moći parirati Jovanovićima, Opačićima, Grgićima, odnosno Grčićima i tako dalje, koje su oni pripremali godinama, a da mi nismo ni znali za njih. Da li mi imamo desnu opciju koja priprema kadrove za narednih 5 godina? Nemamo. Ali zato Zavjet za Hrvatsku pristupa da sada radi bazu podataka iseljene domovinske Hrvatske, te mlade ljude, obrazovane i njihov potencijal želimo staviti u funkciju da vode politiku u interesu hrvatskih građana, hrvatskog naroda i zaštite hrvatskih nacionalnih interesa, a ne na njegovu štetu. Kad govorite o iseljenoj Hrvatskoj, mislimo tu na, recimo na one građane koji doista su svojim radom ostvarili u inozemstvu i određeni kapital, ali nije li njima možda malo i dosta Hrvatske u onom smislu i iskustvo kroz što da su sve prošli? Istinskim i pravim Hrvatima nikad nije dosta Hrvatske, ali je neupitno i ovo ste apsolutno u pravu da su naši ljudi iz iseljene Hrvatske prevareni. Dakle, oni su jednom isterani od UDBA-e, prinuđeni bili da idu tražiti egzistenciju, znači po svijetu, onda sa najboljom namjerom vratili se u Hrvatsku da pomognu i ponovo ovdje izigrani. Opet ih je ta ista UDBA izigrala, prevarila, opljačkala, uzeli im novce, znači, ali nisu ih izigrali hrvatski branitelji. Svaki onaj metak koji je iseljena Hrvatska platila, branitelji su se grčevito tukli da bi s tim metkom ostvarili, znači, ovu hrvatsku slobodu. Mi nismo uzeli novce od iseljene Hrvatske pa iznevjerili to. Mi nismo obećavali pa nešto ne ispunili. Mi što smo obećali, a to je stvaranje hrvatske države, to smo krvavo i ostvarili. Ne zaboravite, četiri gardijske brigade mladih ljudi je izginulo, dakle, onog uzrasta koji nije dočekalo slobodu. Jedna gardijska brigada mladih ljudi je izvršila suicid, pucala sebi u glavu nakon Domovinskog rata. I preko 65.000 mladih ljudi je osakaćeno i na druge načine, dakle, nosi posljedice rata. Mi nismo, dakle, oni koji smo izigrali tu iseljenu Hrvatsku, nego smo svojim djelima, svojim tijelima ostvarivali tu ideju. Ali sad ih molimo da vrate povjerenje u nas, da vrate vjeru da ćemo uspjeti i u ovom drugom poluvremenu promijeniti odnose snaga unutar Hrvatske i da će ova Hrvatska uz njihovu pomoć i potporu postati ona Hrvatska kakvu su je oni željeli i kakvu su je sanjali oni koji su za nju izginuli. Ali ako ne budemo vjerovali jedni u druge, ako budemo sumnjali stalno da ćemo biti prevareni, gledajte, ja ne dozvoljavam da me neko prevari. Ako vi puštate da vas neko prevari po drugi i treći put, onda ste naivni. Ali ajmo unutar sebe naći one ljude koji ne smiju više prevariti. I zato je naš koncept, svako onaj ko bude istupio u politiku, morat će jamčiti svojom imovinom, dakle svojom osobnom mjenicom deponiranom u domovinski stožer, da neće izigrati hrvatske nacionalne interese i dovesti u pitanje da svoje osobne interese stavi iznad nacionalnih interesa. A znate da po forumima imate dosta onih koji drukčije misle od vas i koji vas poprilično napadaju. Evo jedne rečenice. Da. Od 90. do danas tako su nam prodali priču Tuđman, Manolić, Mesić i Bojkovac o sretnoj, slobodnoj, suverenoj i pomirenoj Hrvatskoj, ali ništa od toga nije se dogodilo. Ne je točno da se ništa nije dogodilo. Doktor Tuđman je, vodeći svoju politiku, doveo do stvaranja Hrvatske države i nakon 9 stoljeća, dakle, mi imamo Hrvatsku koja je slobodna, samostalna, neovisna, međunarodno priznata, što nismo imali do tada. Dakle, to je činjenica, to nisu priče. E sad, što je ona unutar svojeg ustroja ostala još uvijek komunistička, rigidna, u smislu, znači, lošeg, sporog administrativno-birokratskog aparata koje nasljeđe jugoslovenskih, znači, tih koncepata, to je ono na čemu mi želimo poraditi. Mi želimo modernu, suvremenu administraciju poput one koje imaju Austrija i druge, znači zemlje koje su otišle iza nas,
Dakle, jeftinu državu koja će biti servis građanima, a ne njihov teret. I želimo politiku koja će biti na usluzi građanima, a ne njegov teret. Osvrćući se još malo na prošlost i ovo što stalno spominjete, UDBA, komunizam i ostalo, ima puno građana Hrvatske koji i danas misle da je trebala biti provedena lustracija. Apsolutno se slažem i još nije kasno. Iako neki kažu da je to veoma teško, lustraciju moramo provesti i zbog zahtjeva Europske unije da se istraže komunistički zločini nad hrvatskim narodom, dakle i zločini na Blajburgu. To je prva stvar. Druga stvar, da oni koji su dakle, sudjelovali u režimu koji je stvarao probleme ili naneo posljedice nekom od građana, ne može dalje biti sudionik politike ili bilo koje druge institucionalne funkcije. U Hrvatskoj se to izbjeglo. Ima tu više razloga. Doktor Tuđman je u prvoj fazi smatrao da je rat i da ne otvaramo nove unutarnje rane, ali poslije rata, poslije Oluje, lustraciju je trebalo napraviti i oni iskreni hrvatski ljudi koji su i u onom sustavu i u ovom radili u korist hrvatske države i hrvatskog naroda ne plaše se lustracije. Lustracije se mogu plašiti samo oni koji su počinili nešto i čega se moraju stiditi ili zašto moraju ispaštati. Ali postoji više modela lustracije. Dakle, lustracija može biti i znači personalna i znanstvena, jer mi imamo puno znači prodaje magle u znanosti. Dakle, ta lustracija je veoma bitna. Treba doktorske disertacije staviti pod lupu i vidjeti ko je šta konkretno napravio, a ne ko je šta napisao. Imate plagijata, imate znači prepisivanja i tih, što kažu, znanstvenih radova i tako dalje. Mi želimo pristupiti da ta lustracija bude potvrda stvarnog života. Cijenit ću te po djelima, ne po pričama. Dakle, tako i molimo ljude da je ovo naše političko uključivanje cijene upravo po našim djelima, a mi idemo među narod, budimo narod da shvati da je sve u našim rukama, da još ništa nije izgubljeno, da možemo promijeniti stvari, ali se moramo okrenuti prvo radu. I moramo se, znači, skoncentrirati da na izborima shvatimo da je ovo naša puška sad. Ako zaokružimo za promjene, onda moramo imati odgovorne ljude koji će te promjene provesti da bi skinuli teret hrvatskom narodu smanjivanjem birokracije, promjenom državnih institucija i, ja bih rekao, micanjem iz državnih institucija korumpiranih ljudi, oni koji su zasjeli na ta mjesta smatrajući da je država samo zbog njih, zaboravljajući da su servis onim ljudima koji ih plaćaju. U srcu uzgajališta visokotrofejnih grla jelena lobatara i muflona i obitavalištu srna i divljih svinja, u prelijepom okružju stoljetnih hrastika, izdiže se novoizgrađeni lovački dom Kunjevci. Pogodan za obiteljske izlete, lovno streljaštvo i komercijalni lov, ovaj luksuzno opremljen mini hotel nudi lovačke i slavonske specijalitete. Dođite i osjetite svim čulima. Grad Eksport Vinkovci najveći je proizvođač dekorativnih PVC panela u Hrvatskoj. Naše dekorativne PVC panele pronaći ćete posjetitelji najbližeg proizvođača PVC stolarije u vašem gradu. Uljepšajte svoj dom. Odaberite najbolje iz bogate i raznolike ponude dekorativnih PVC panela. Grad Eksport Vinkovci. Mi ništa ne ostavljamo otvoreno. Gospodine Lukiću, koliko smo mogli iz svega ovoga do sada iščitati, nudite model jeftinije i učinkovitije države. Niste prvi, nije to ništa novo, ali kako to provesti? Veoma lako, ali odlučno. Međutim, ove političke elite nemaju odlučnosti, dakle, ući uopće u tu žabokrečinu, jer svaka politika do sada, ona je samo s vrha mijenjala određene stvari, namještajući nove svoje ljude na ta mjesta, a zapravo zadržavajući taj aparat koji je pretrom, prespor, nesposoban odgovoriti novim zahtjevima. Dakle, zadržavajući da bi imali mir u kući. Nama ne treba mir u kući koji će biti na štetu svih stanovnika te kuće. A uglavnom se je kupovao socijalni mir. Tako je. Nama treba zakačiti u tu žabokrečinu u kojoj je zaista puno ljudi koji ne trebaju biti tamo, koji su uhljebljeni, koji nemaju funkciju svoju niti ostvaruju korist za dobrobit naroda. Ko će hraniti tu administraciju toliku?
ako je gospodarstvo na koljenima, ako je selo znači propalo, ako više nema ko puniti proračun, od čega oni misle to puniti? Dakle, i druga stvar, administracija se ponaša bahato prema vlastitim građanima, pa i prema poslovnim ljudima. Imate poreznu upravu koja ubije bika za kilogram mesa, što bi se po seoskom reklo. Čim je čovjek počeo raditi nešto, oni su mu legli na vrat, uzeli sve što su mogli, zaboravljajući da on treba prehraniti svoju obitelj, radnike, iznijeti to sve na teretu. Dakle, poljoprivrednika, seljaka su opteretili sa raznim davanjima, da on nema od kuda više funkcionirati. Sve sa namjerom da živi samo državna administracija, porezna uprava, inspekcije, a nije bitno šta će biti s onih koji stvaraju. Mi želimo promijeniti to na način da imamo australski model, da svaka obitelj koja je pokrenula gospodarstvo i koja radi promet od 200.000 eura, ne treba ni knjigovođu ni računovodstvo, niti ima bilo kakve porezne obaveze. Ona sebe podmiruje, osigurava sebi život, primanja, davanja za znači socijalno i zdravstveno i ne treba biti na teret državi, ali joj ne treba ni administracija koja će servisirati je na to. Drugo, da svi mladi koji pokreću nove firme prvu godinu dana nemaju nikakvih poreza, jer mu u toj prvoj godini znači treba da stane na noge. Ali da se optereti one koji su pljačkom i enormnim bogaćenjem u Domovinskom ratu došli do bogatstva. Dakle, prva je stvar stvoriti jak obavještani sustav koji će biti u funkciji zaštite nacionalnih interesa i povratka ukradenog kapitala. Pa zar zaboravljamo ili prikrivamo tu informaciju da je otprilike oko 360 milijardi dolara odneseno iz Hrvatske od 90. do danas. Dakle, ako vratimo samo taj kapital, a možemo ga vratiti jer znamo ko je pokrao, gdje su iznijeli novce i sa tim novcima strane banke zadužuju našu državu sa velikim enormnim kamatama. Mi prvo taj dug nećemo priznati, jer ko je zadužio Hrvatsku? Je li ikad Hrvatski sabor izglasao odluku o zaduženju hrvatskog naroda? Nije. Drugo, naćemo tih 50 ljudi odgovorni u državi koji su je zadužili svojim potpisima i doveli u obitelji naše, znači i generacije iza, u robovlasnički položaj. I doneti referendumom odluku da nećemo vratiti taj dug, jer nismo, znači, ni pristali na njega. A sljedeće, banke staviti u funkciju razvoja hrvatskog gospodarstva, a ne da pljačkaju ovo gospodarstvo. Dakle, puno je tu segmenata koje smo mi zahvatili, jer imamo odlučnost u tome. Vojnički smo se tukli, pobjedili puno veće protivnike, a da nemamo hrabrosti ući u obračun sa bahatom birokracijom ili nesposobnom administracijom koja iz dva razloga čini štetu Hrvatskoj. Jedno, dakle, zbog svoje nesposobnosti odbijaju investicije u Hrvatsku, jer projekti stoje po 6 mjeseci ili po godinu dana u ladicama, da ne mogu odgovoriti ljudima, znači, na njih. I normalno da svako neko želi investirati, njemu je bitno vrijeme. I on bježi iz Hrvatske jer kaže to nije normalno. A drugo, to rade namjerno, vodeći srpsku politiku ovdje, da te investicije završe u Srbiji. Je li vama jasno da su stotine milijardi koje su bile predviđene za investirati u Hrvatsku preselile u Srbiju? Dakle, naša djeca odaju po svijetu tražeći sebi kruh i obilazeći druge zemlje da bi našli posao, a oni investitore koji su planirali ovdje otvarati radna mjesta preseljavaju u Srbiju. Protiv takvog specijalnog rata i unutarnje izdaje ćemo se mi ozbiljno pozabaviti. Ne čini li se vama da je nama uvijek netko drugi kriv? Da smo... Ne, nije nama niko drugi kriv. Nama je kriv, dakle, nesposobnost administracije i političkih elita koje smo izabrali. Dakle, zato potičemo ljude. Dajte, prepoznajte da želimo istinski promijeniti stanje unutar Hrvatske. Mi ulazimo u novi fajt, novi rat. I prijetnje koje doživljamo i admiral i ja, znači, neće nas uplašiti, zaustaviti u tome. Mi ćemo skoncentrirati dovoljno kritičnu masu unutar hrvatskog naroda da dođe do ovih promjena, jer ako ne uspijemo u tome, vjerujte da smo na brodu, svi zajedno tonemo, a niko ne reagira. Niko ne osjeća potrebu da se skoncentriramo zajedno i da sa tom kritičnom masom na izborima odlučimo i kažemo nema više ovakve politike, ili ćemo je promijeniti ili ćemo svi zajedno nestati.
Vrijeme je opće globalizacije, demokracije, konkretno Hrvatska je na ulazu u Europsku uniju. Neki će možda reći da ovo sada što vi govorite i sustav za koji se zalažete je pomalo, možda će grubo zvučati, diktatorsko-vojnički. Ma gledajte, demokracija je potrebna i neupitna i mi ništa ne najavljujemo ovdje nedemokratski, ali mi vjerujemo samo u dobro organiziran sustav i državu koja može odgovoriti na izazove vremena u kojima se nalazimo. Znate kad vas protivnik poštuje? Kad ste jaki, kad ste dobro organizirani, kad imate glavu i rep. Svako vas i kao pojedinca i kao narod želi slabe da bi s vama mogao manipulirati i upravljati. A mi upravo želimo imati dobro organiziranu Hrvatsku državu, odgovorne institucije pred vlastitim narodom, ali da sposobne da zaštite hrvatske nacionalne interese. Ako su oni pustili banke ovdje da lešinare ljude, da im oduzimaju imovinu stvaranu u stoljećima, da im nameću kamate koje nemaju veze sa logikom, ako su pustili međunarodne korporacije da uvjetuju ljudima plaćanje police da bi mogao prodati svoju robu, a uvozeći otpad ili smeće od hrane, pa to je neodgovorna država, neodgovorne institucije koje ne brinu o vlastitim građanima, nego pljačkaju ili sudjeluju u pljački vlastitog naroda. E, mi tu promjenu želimo napraviti sa dobro organiziranom državom, sa institucijama koje će biti zaštita hrvatskim građanima, ali sa puštanjem u taj prostor svih onih koji cijene Hrvatsku, znači kao zemlju, i žele u njoj raditi. Ali ne da nam oni nameću pravila po kojima ćemo mi opstajati. Oni u svojim pravilima ne žele nama dobro. I to je prirodno. Ako se ne branite protiv toga, nemate mehanizme zaštite, zakonske mehanizme koje u Saboru treba izglasati, onda će vas oni pojesti. Ali ako ih vi nametnete, onda će vas oni uvažavati takve. Gdje je tu pojedinačna odgovornost svakog građanina? Apsolutno. Po pitanju i uzimanja kredita po takvim ili sličnim kamatama. Jesmo li mi bili spremni uopće na taj oblik kapitalizma koji su nam nametnuli? Nismo. Dakle, prvo, nakon dužeg perioda u jednom sustavu jednoumlja socijalizma, gdje je bilo bolje ne raditi nego nešto talasati, ili je bila teza ne možeš ti mene malo platiti koliko mogu malo raditi, ušlo se u jedan prostor gdje je svako mogao doći do izražaja sa svojom, znači, sposobnošću. Ali smo odmah nakon rata, dakle, nepripremljeni, ušli u ekspanziju jednu gdje je postala dobra volja ljudi da idu nešto pokretati. Međutim, ako su vama banke davale kredite od 15%, pa bilo ih je i 5% mjesečno, to je 60% godišnje, a konkurencija vaša u Italiji ili u Austriji i Njemačkoj imaju po 5% godišnje, onda vi niste bili u ravnopravnom položaju. Dakle, država je morala reagirati i Narodna banka Hrvatske kao monetarna politika da stvori preduvjete ravnopravne našim poslovnim ljudima da mogu to izdržati. Normalno da su najmjeri ljudi išli pokrenuti gospodarstvo pa i uzeti kredite misleći da će sve ići normalno. I šta je još jedan ključni problem koji nitko do sada u Hrvatskoj ne prepoznaje, a zapravo je jedna prevara i zašto je došlo do ovakvog unutarnjeg duga prevelikog? Zadužnice kao sredstvo plaćanja su papir koji možete kupiti u Narodnim novinama. I normalno da on nema nikakvu vrijednost. Svugdje u svijetu je bankovni ček ono što garantira da ćete vi moći ispuniti svoju obavezu. I šta se dogodilo? U najboljoj namjeri ljudi su imali ideju poslovnu, izdao je zadužnicu smatrajući da će moći ostvariti taj posao, misleći da će njemu neko platiti obavezu i nastao je lančani, znači jedan, ajmo reći, spoj negativni da niko nikom nije više mogao izvršiti obavezu. Banke stoje po strani, ni u čemu ne sudjeluju, niti su zašto odgovorne. Da ste vi izdali bankovni ček kao sredstvo plaćanja, a mogli biste ga izdati jedino kad bi banka utvrdila da imate ekonomsku sposobnost, onda bi banka morala ispuniti vašu obavezu i ne bi nastao ovaj problem. Ovo je socijalistički model u kome treba nametnuti, znači, financijsku obavezu ljudima, da ih držite pod presingom, da su dužnici ili da su kriminalci. Vi imate sad postupaka koji se vode protiv ljudi koji su najboljoj namjeri pokretali gospodarstvo, na kraju moraju, što kažu, vući se po sudovima, pravdati se zašto su nešto
išli raditi. To nije gospodarska. I s druge strane imate onih koji jako lijepo žive na temelju tog svog nekakvog poduzetništva. Imate oni koji su sa 10.000 maraka ili eura iz kafića krenuli kamatariti ili kvariti ljude, nisu platili državi ni jednu lipu, znači poreza na to, ostvarili su enormna bogatstva i nisu dužni državi ništa, niti je država od nje išta uprihodila. A imate dužnike, one ljude koji su istinski stavili na kocku i sebe i svoju obitelj, dakle, zalažući pod hipoteke svu bogatstvo i imovinu koju stekli i radeći sa namjerom da nešto ostvare. Oni su u ozbiljnim problemima, njihove obitelji su na koljenima i mi pozivamo sve one koji su na takav način obespravljeni, koji su dovedeni u ozbiljan problem, da prepoznaju zavetu za Hrvatsku, tu novu snagu koja želi promijeniti odnose na političkoj sceni i stvoriti preduvjete da hrvatski čovjek svojim radom može ostvariti, znači, egzistenciju sebi i svojoj obitelji. Da. To je naš cilj. Dosta je još pitanja, ali vrijeme brzo prolazi, pa provlačite cijelo vrijeme pretvorbu i privatizaciju. Vi ste rekli da ćete ju rušiti. Može to učiniti i ova vlada, mogla je to učiniti i prethodna vlada po zakonskim propisima koji jesu na snazi, pa to ipak ne čine. Nemaju odlučnosti u tome jer su i sami sudionici takve pretvorbe na ovaj ili onaj način. Dakle, ne zaboravimo da je SDP, dakle, prvi prodao INU 25 plus jednu zlatnu dionicu. Pa je to nastavio onda HDZ. Ništa se oni ne moraju pravdati jedni drugima jer su jedni drugi prodali nacionalno bogatstvo. Dakle, jedni drugi su ušićarili nešto u tome i sad traže krivca među trećima. Mi ćemo sva ona nacionalna bogatstva, zemlju, vodu, energiju staviti, dakle, u vlasništvo Domovinskog fonda i u funkciju hrvatskom narodu. I to se ne može prodavati. To može ići na koncesiju. Ali ta koncesija vrijedi dok je u vlasništvu hrvatskih građana. Kada prelazi u vlasništvo stranih korporacija, onda se koncesija može promijeniti ili izgubiti svoju vrijednost. To nije ni konfiskacija, niti komunistički model oduzimanja imovine. To je samo odgovorno upravljanje sa nacionalnim bogatstvom koje nije privatna stvar ni moja ni vaša, nego nasljeđe generacijsko. Ako prodamo vodu, zemlju, energiju, po čega će naša djeca živjeti? Šta je to što će vezati ovdje? I sljedeće, kad je u pitanju poništavanje pretvorbe, mi ne mislimo da je to moguće ostvariti u potpunosti, ali svi oni koji su kroz pretvorbu ostvarili nezakonitu korist, koji su na toj, znači, pljački ili ratnom profiterstvu u vrijeme rata ostvarili bogatstvo, moraju Domovinski fond vratiti sredstva da bi se iz tog Domovinskog fonda financirale, dakle, nacionalni projekti i pokrile one gubici i životni i tjelesni za one ljude koji su založili sebe za svoju državu. Znate koliko košta izgubljena jedna noga ili ruka? Koliko košta izgubljeno jedno tijelo? I ti ljudi su bili u rovovima za vrijeme dok su drugi prodavali, znači, imovinu. E, mi sad moramo obeštetiti te ljude koji su svojim zdravljem, svojim tijelima osigurali da Hrvatska bude slobodna. A oni koji su se obogatili od toga moraju platiti cijenu u Domovinski fond i vratiti to nezakonito stečeno. Imamo mi mehanizme za primjenu toga, imamo mehanizme da znamo točno gdje su novci izneseni, kako ih je moguće vratiti. Točno su živi svi premijeri od prvog do posljednjeg koji su sudjelovali u pretvorbi Hrvatske, znaju gdje je što otišlo, kome pripada, i to su uske skupine koje su, znači, sebe posložile na način da njima bude dobro, a što je sa ostatkom naroda, to je najmanje bitno. E, mi želimo to promijeniti. Nismo Hrvatsku stvarali za 200 bogatih obitelji, nego za 4,5 miliona sretnih i zadovoljnih hrvatskih građana. Moram vas pitati, je li točno da se zalažete za vojni rok, ponovno uvođenje vojnog roka? Apsolutno. Narod koji nema identitet svoj, koji ne brine o mladeži, koji nema red unutar sebe, ne može dugoročno opstati. Dakle, mi moramo nacionalne domovinske vrijednosti čuvati kroz služenje vojnog roka koji ne treba biti duži od 6 mjeseci, ali mora biti obavezan. Imamo pozive roditelja. Zove me nedavno otac jedan, kaže: generale, molim vas, uvedite to, jer moj sin ne zna s koje strane sunce izlazi. Budi se u 12 sati,
ne poštuje ni oca ni majku, država ga ne interesira. Kakav vi odgovornost ili red možete očekivati od tog mladog čovjeka koji, dakle, nakon završene škole nema perspektive, nema posla. Dakle, on je izgubljen. Kroz vojsku će, kako tako, nekakav red, ali i poštivanje prema vlastitoj žrtvi i vlastitoj domovini steći. Mi predlažemo i drugi model, stvaranje nacionalnih kampova. A to je da ona djeca ili ona mladež koja nije zasluženje vojnog roka, dakle, ili ženske populacije, pa i oni koji eventualno ne mogu fizički ili zdravstveno ići na služenje vojnog roka, prođu kroz nacionalne kampove. To je upoznavanje sa identitetom vlastite domovine. Jer kroz obrazovni sustav, ovakav kakav je postavljen, vi ne znate šta je domovinski rat. Niste naučili da je on obrambeni, oslobodilački, pravedan. Najpravedniji rat u posljednjih 100 godina svih ratova koji su vođeni. Jer to, nažalost, ne piše. Da, ne bi li to trebali učiti u obiteljima, u školama, a ne u nekakvim, neću reći rezervatima, ali... Pa ne može svaka obitelj predavati svoje djeci svaki dan, dakle, ono što bi trebalo. Obitelj odgaja u smislu vjere i domovinske jedne privrženosti, ali neke povijesne stvari se moraju dići na nadu razinu koju mora se znati. Koje bi škola, recimo, trebala ali, provoditi? Vidite, ja kažem da i škola ne primjenjuje. Jer uči se o domovinskom ratu 5 zadnjih dana u 4. godini srednje škole. Ali tada je sve pod euforijom završetka škole i to se i ne predaje više. Dakle, mi želimo kroz domovinske kampove koji bi bili na 3 pozicije u Hrvatskoj. Jedno u Baranji, drugo u srednjoj Hrvatskoj na Plitvicama i treće u Rogoznici u vojnom kampu. Dakle, da mladež prođe u toku godine edukaciju, da im predaju časnici koji su bili sudionici domovinskog rata i koji su vodili te operacije. Da imaju i kulturne i druge nacionalne sadržaje i jedno nacionalno druženje sa namjerom da upoznaju Hrvatsku u onom pravom smislu riječi. Ali da imaju za to vrijeme i izviđanje, što kažu, i kretanje po terenu i da naprosto, znači, izvučemo ih od kompjutera, izvučemo iz birtije ili kavane, što kažu, ili kafića i da osjete taj spoj svoj sa, dakle, prirodom i sa stvarnim životom. Jer znate za srbijanski kamp u Apatinu, u koje voze djecu ovdje porijeklom Srbe, znači iz Hrvatske, u autobusima i tamo imaju obuku u vojnoj, znači, doktrini, imaju u pucanju i tako dalje. Mi ne želimo na takav način raditi kampove, jer bi to bilo, ajmo reći, vojno i vraćanje u neku drugu prošlost. Ali mi želimo kroz nacionalne kampove stvarati jedan identitet hrvatskog naroda koji je, nažalost, rastojen, rastočen i nije do krajnjih granica stavljen u funkciju budućnosti Hrvatske države. Kroz te kampove prošla bi djeca Hrvata iz Bosne i Hercegovine, Hrvata iz iseljene Hrvatske i domovine ovdje za koje procjenimo da, znači, mogu, što kažu, vremena odvojiti za taj kamp. Za kraj sam ostavila jednu rečenicu koja mi se učinila onako zgodnom. Kaže, dok se sa stručnjacima svih profesija briše pod kako se nekom političaru zamjeri, dotle nema nama naprijed. Apsolutno. Mi želimo struku, intelektualce, ljude koji su negdje gurnuti na periferiju, vratiti u fokus. Bez njih, njihove sposobnosti, potencijala, ali i njihove zaštite. Oni su izloženi, znači, jednoj unutarnjoj toj agresiji, da gdje god se prepozna da je neko potencijal, da je neko sposoban, da je neko nacionalno svjestan, te ljude se uništava. Mi imamo kadrovsku jednu, ja bih rekao, doktrinu specijalnog rata koja uništava sve ono što je Hrvatskoj, sve ono što želi boljitak Hrvatskoj. Mi to želimo koncentrirati u domovinski stožer, ali želimo stvoriti i političke okvire, pa i snagu ako treba, koja će zaštititi, dakle, te ljude. Nemate strategije ili, ja bih rekao, nacionalnog jednog stožera koji će odgovoriti na memorandum 2 i na bošnjački Boeing. To su dva veoma ozbiljna dokumenta. Evo, na kraju želim samo reći, potencijal hrvatskog naroda u iseljenoj Hrvatskoj, u domovini, u Bosni i Hercegovini, želimo povezati, jer bez tog zajedništva nema budućnosti hrvatskom narodu. I mi ćemo to, taj politički prostor i te okvire stvoriti da svi Hrvati budu ponosni na zemlju u kojoj žive, a ne da iz Hrvatske svaki dan napuštaju
Hrvatsku, mladi ljudi, da ljudi konstatiraju da je prije bilo bolje nego sada, zaista ćemo vratiti ponos i dostojanstvo hrvatskim braniteljima i hrvatskom narodu kako to zaslužuju. Gospodine Lukiću, na kraju mislije, hvala vam lijepa za ovaj razgovor i puno uspjeha vam želim u daljem radu. Hvala i vama i mi ćemo veoma brzo i odnosno ovdje u Vinkovcima i u Slavoniji pokrenuti Zavjet za Hrvatsku i već danas obavljamo puno razgovora sa ljudima koji su prepoznali u Zavjetu taj potencijal i tu novu nadu koju želimo ponuditi Hrvatima. Hvala još jednom. Hvala i vama i svim vašim gledateljima. Poštovani gledatelji, hvala vama lijepa na pozornosti. Budite s nama za 7 dana u istoj ovoj emisiji, u isto ovo vrijeme na vašoj lokalnoj televiziji i do tada vam želim lijep pozdrav, poštovanje.